Predstavnik Udruge sigurnost u prometu zadovoljan je jer godinama apelira na nesigurnost prometnice u okolici Nuncijate, a sad su iz Hrvatskih cesta potvrdili kako će se asfaltirati dio ceste ispod tog naselja. Isto tako utvrdili smo da postoji i javni natječaj na stranicama Hrvatskih cesta koji je izašao tijekom 12. mjeseca, završava 1.2. o izvođaču radova i nama je rečeno da će se do Uskrsa trebati to sve napraviti. Isto tako i prometnica u Zatonu, u Župi Dubrovačkoj i cijela ova dionica državne ceste D420 na samom ulazu u grad Dubrovnik. No Pavel apelira i na gradsku upravu da iznađe rješenje i za takozvanu pješačku vezu kako bi djeca mogla sigurno prelaziti cestu. Mi želimo jednostavno da grad Dubrovnik počne recimo raditi ono što radi općina Župa Dubrovačka, a to je pješačka komunikacija. Vi kad prođete granicu grada i općine Župe Dubrovačke, predio Dubca, vidjet ćete Čibača, Kupari, Plat, Srebreno, svugdje je postavljena pješačka komunikacija u vidu novih nogostupa, pješačkih prijelaza koje financira sama općina. Iz gradske uprave kažu kako je u planu rekonstrukcija cijele ceste, od mosta doktora Franje Tuđmana do Iline Glavice, za što se čeka građevinska dozvola. Mi radimo potpuni novi ulaz na Nuncijatu. Sada smo u izmjenama i prostornog plana grada Dubrovnika, nosimo taj projekt, on je vezan za cijelu izmjenu područja Sustjepana, dakle obuhvaća se cijela ta zona. Izmjene bi trebale nastupiti do ljeta, a potom će se ishoditi građevinska dozvola. Postojeća cesta kroz Nuncijatu time bi postala pješačka zona. Dakle, u kontaktu nije sa državnom cestom, će doći do izgradnje pothodnika. Tako da ćemo mi, ja vjerujem, evo, u nadolazećem periodu riješiti i jedno i drugo. Gradonačelnik tvrdi veliki su planovi za Nuncijatu. Uz otvorenje trgovine nastojat će se riješiti i pitanje zemljišta koje je obećano braniteljima.